Mi imamo inače dva rukometna tura, ja je danas godište 2010. 2008. a sutra je godište 2010. Na našem turniru, današnjem danu, učešće je Sloga iz Doboja, Gračanca iz Gračanca, Gradačac i mi kao domaćini. Trenutno su odigrane polufinalne utakmice gdje je rukometni klub Lukavac pobjedio rukometni klub Sloga Doboj, a Gradačac je pobjedio rukometni klub Gračanca, tako da će se oni sresti u finalu, a za treće mjesto će igrati Gračanca i Sloga Doboj. Mi jesmo koncipirali rad kluba na mladim kategorijama, tako da naš najstariji uzrast je 2008. godište i posle toga imamo i 2012. 2014. godište i imamo upis mlađi, to je 2016. godište.